Nositelj liste Hrvatskih laburista Stranke rada za Županijsku skupštinu Zadarsku. Zadovoljstvo mi je zajedno s mojim kolegicama i kolegama iz moje stranke biti na toj listi i sudjelovati na ovim izborima. Radi se o listi kompetentnih ljudi. To je jedan sretan spoj iskustva i mladosti. Kao što vidite, mi nismo ušli u koaliciju ni s lijevima, ni desnima, niti s bilo kakvom trećom opcijom iz dva razloga. Jedan je što želimo jačati našu stranku za koju vjerujemo da na svojim postulatima rada, poštenja i društvene pravodnosti donosi dobrobit našemu društvu. A s druge strane, želimo preuzeti odgovornost upravo time što ćemo biti konstruktivna oporba u ovoj skupštini za koju se nadam da će nas biti izabran dovoljan broj, da ćemo imati snagu i da ćemo na taj način moći zapravo utjecati na one koji će biti relativni pobjednici. Mi ćemo dakle relativnom pobjedniku prihvaćati njihove kvalitetne prijedloge i na taj način zapravo pomagati da oni djeluju kvalitetno u interesu naroda, a sve ono što bude nekvalitetno mi ćemo odbijati i na taj način također pomagati da se ne događaju novi Obrovci ili novi nekakvi promašaji. Kada dođemo u Županijsku skupštinu, mi ćemo u prvom redu napraviti inventuru sa ovoga stajališta. Mi mislimo da je administrativni aparat Zadarske županije, kao i ostalom svih drugih županija u zemlji, preglomazan, osobito za financijsku i gospodarsku moć ove županije. Inzistirat ćemo dakle na racionalizaciji toga administrativnog aparata, ali naravno i transparentnom, potpuno transparentnom i racionalnom trošenju županijskih novaca. No, ono što je prvo, a to je zapošljavanje, poticanje mogućnosti za zapošljavanjem na način da ćemo reindustrializirati ovaj dio naše zemlje. Već i sam pogled na geografsku kartu od Like do posljednjeg otoka Zadarskog arhipelaga govori o jednom Eldoradu. Dakle, od poljodjelstva, mogućnosti poljodjelstva u Lici, vodnog gospodarstva, šumarstva, zatim stočarstva do ravnih kotara i uzgoja voća i povrća, kakvome ne bi smjelo biti premca, do priobalja također i naših otoka gdje ćemo se truditi i inzistirati na razvoju i turizma, ali i ribarstva. Sve to nas potiče na razvoj industrije i to prerađivačke industrije, u prvom redu prehrambene, jer nju treba bazirati na resursima koji su kvalitetni i na drugim mjestima će to biti ribarstvo i tako dalje. U svakom slučaju mi očekujemo da ćemo izborom u ovo tijelo moći kreirati ili sukreirati politiku razvoja Zadarske županije i u tom smislu, ako nam vjerujete, mi smo na listi broj 6. Hvala vam lijepo.